nam ljudi umiraju od drugih nekih bolesti. Kardiovaskularne ili kardiocerebrovaskularne bolesti, doći ću kasnije, evo odnose nam gotovo više od 50% života. I to kardiocerebrovaskularne bolesti kao osnovni uzrok smrtnosti. Vidite, to bi bilo sad bitno da su moji kolege, rekao sam da je trebalo pozvati i liječnike tu, da oni malo čuju neke vrijednosti meda i neke nove ove smjernice o apiterapiji. Odmah ću naglasiti da je upravo na ovom kongresu isto u Grčkoj bilo naglašeno da je med jako dobar, gotovo nezamjenjiv u svakodnevnoj prehrani treće životne dobi, zbog toga što on sprečava stvaranje ugrušaka u krvno-žilnom sustavu. Što to drugim riječima znači? Da će nas spriječiti stvaranje infarkta, moždanog udara i embolije pluća, kao i embolije ili tromboze dubokoga venskoga sustava. A ti uzroci smrti, to su takozvani izravni, neposredni uzroci na način umiranja, znate da nam odnose gotovo 90% života u Hrvatskoj, pa rekao bi gotovo svugdje u svijetu. Dakle, od danas, evo, uzimajte 3 žlice meda, preporučite i drugima, svakodnevno barem 1 do 3 žlice meda dnevno. Da je neko ovdje od fonda, ne znam da li je možda tu, jer je moj kolega Havaš rekao da će doći, on je jedan od vodećih ljudi u vašem fondu, da je neko tu također od odgovornih, mislim da bi bilo vrijedno preporučiti da bi Ministarstvo zdravstva ili Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje sad poklanje božićnice penzionerima. Upravo sam čuo danas kad sam se vozio za Varaždin da će penzioneri dobiti božićnicu, da bi bilo vrijedno da se im poklonili za svaki zimski mjesec ili mjesec u godini života kilogram meda. To bi bila višestruka korist, jer bi bili zdravi, manje bi trošili od ovoga što se odvaja, odnosno što je potrebno davati za lijekove, a također bi bilo i manje komplikacija, jer vi svi znate da jedan moždani udar ili infarkt nevjerojatno puno dođe za zdravstveni zavod za zdravstveno osiguranje, a pored toga onda još je upitno da li će takav pacijent biti pokretan ili će mu trebati i tuđa njega i pomoć do kraja života. S obzirom da se u prehrani, vidite, starih ljudi mora osigurati dovoljna količina mineralnih tvari, uz miješanu hranu, mliječne prerađevine, voće, sokove, preporuča se također redovno uzimanje meda, jer med, poznato je također u tim svojim sastavnicama, da toliko utječe na ostalu apsorpciju kalcija i vitamina, da gotovo ne treba uzimati nikakvu supstituciju. Evo tu su dame koje možda uzimaju Fosamax ili nešto slično, a čak glasoviti profesori tvrde, znate, jedni su uvijek u medicini za, jedni su uvijek za, odnosno protiv toga, tvrde da lijekovi imaju i svojih više nuspojava nego što ima koristi i da oni zapravo ne utječu puno na očvršćavanje i da se opet i tu moguće one spontane frakture, polifemuri ili neke druge kosti, najčešće puca bederna kost. Med također poboljšava probavu starih ljudi, rekao sam da djeluje i kod djece laksativno, ali djeluje posebno laksativno i korisno u trećoj životnoj dobi, jer tu se nalaze hormoni, fermenti koji povoljno djeluju na organizam, a naročito, rekao sam već, da povoljno djeluju na srce, na krvno-žilni sustav, a također i na žljezdani sustav. Pa je to jedan od razloga zašto suvremena medicina sve više preporuča med u svakodnevnoj prehrani osoba treće ili starije životne dobi.